vidjeti kako nas se večeras ovdje skupilo u ovom predivnom klubu. Stvarno je lijepo. Najprije ona moja lijeva strana. Ljudi kada dadem znak, malo ćete mi se javiti. Recite mi raspoloženje dobro. Ovdje. Samo ova lijeva strana, ruke su u zraku, lijeva strana. 1, 2, 3, 4. Hej, hej! Stani, hej! To će biti dobro, ajmo malo jače. To je super, a još malo. Hvala puno ljudi, odlazimo na moju desnu stranu. Ljudi sve ste čuli, sve ste vidjeli. Raspoloženje dobro ovdje. Pogledajte malo vaše ruke, samo desna strana. Da vas vidim. Da vas vidim. O, super. Kako dalje znam, malo ćete mi se javiti, do tada samo ritam. Dajte da ćemo sada vas. Ovo će biti super, ajmo još. Okej, ja sam go, a ovdje naša najvjernija publika u Čikagu. Kad smo dolazili